Dizanjem 10-metarske zastave na Peristilu je otvoreno europsko prvenstvo za mlade cvjećare. Sudjeluju profesionalni cvjetni dizajneri mlađi od 25 godina iz 12 zemalja Europske unije, ali i drugih europskih zemalja. Spuštanjem 10-metarske zastave sa znakom Euroflare 2013. sa zvonika Svetog Duje na Peristilu je pred više stotina gledatelja, turista i domaćih uzvanika, natjecatelja, članova žirija i medija oko 19 sati otvoreno natjecanje Euroflare 2013. Europsko prvenstvo za mlade cvjećare. Sudjeluju profesionalni cvjetni dizajneri mlađi od 25 godina iz 12 zemalja Europske unije i drugih europskih zemalja iz Belgije, Češke, Danske, Hrvatske, Nizozemske, Njemačke, Norveške, Poljske, Rusije, Slovenije, Španjolske i Velike Britanije. Međunarodni licencirani suci koji vijećaju, oni prate i ova tema koja se do sad radila i sve teme, ko će biti najbolji, vidjet ćemo. Uvijek mi publika više damo neku našu ocjenu, a stručni ocjenjivački sud gleda puno detalja. Međutim, ja mislim da je čast ovdje biti, čast je ovdje sudjelovati, naučiti i usporediti sebe sa Europom i približiti joj se i u stručnom dijelu što je moguće više, ali ja bih rekla da smo se mi cvjećari već i približili svemu tome i ponosni smo na to. Vjerujte, uloženo je puno truda, vremena, a posebno ovdje u gradu Splitu od strane Obrtničke komore Splitsko-dalmatinske županije i svih ovih vrijednih ljudi koji su pripremili ovu prekrasnu destinaciju, koji su pripremili lokaciju, jer kao što sam rekao, sama lokacija je već inspiracija, a sve teme vezane su uz zaista bogatu povijest ovoga grada. Natječući se u 6 natjecateljskih kategorija na 3 glavne lokacije u gradu Splitu, u Dioklecijanovim podrumima, na Rivi i u Galeri Meštrović, ovi će mladi majstori, majstorice cvijeća, splitskoj, hrvatskoj i europskoj javnosti pokazati svoja 72 vrhunska rada. Aida Batarello istaknula je kako će grad Split ovih dana biti centar ljepote i mirisa cvijeća, što je poseban dar gradu koji iza sebe ima više od 1700 godina postojanja. Ovog puta još u cvjetnom aranžmanu i nadam se da će ova manifestacija puno zaista značiti i za naš turizam i za predstavljanje grada i onog što on zaista je. Hrvatske cijelom svijetu. Dijelove hrvatske i dalmatinske duše podijelit ćemo sa svima koji na ovom natjecanju nastoje ostvariti vrhunske rezultate. A ova manifestacija i sjajna je prilika za produžetak sezone, pa je odlučio podržati ovaj događaj i sam župan Splitsko-dalmatinske županije Zlatko Ževernja. Ovo je poticaj, znači, i malo obrtništvu, ženskom poduzetništvu, cvjećarstvu, jer kao što sam i rekao prije nekoliko minuta u svom govoru, da se sjećamo onih vremena kad je zaista ovdje cvjećarstvo cvjetalo, kad su mnoge obitelji živjele i to dobro živjele od cvjećarstva, tako da evo i u ovoj manifestaciji vidim priliku da će mnogi vidjeti i pronaći nekakvu svoju ideju u proizvodnji cvijeća. Događaj će trajati do subote 7. rujna, kada će kasno navečer biti proglašen pobjednik. Visoki pokrovitelj Europskog prvenstva za mlade cvjećare je predsjednik Republike Hrvatske Ivo Josipović.